Braća Grim, Ivica i Marica. Jednom davno, na rubu šume, živjeli su drvosječa i njegova žena s 2 djece, Ivicom i Maricom. Bili su tako siromašni da su često odlazili spavati bez večere. Jedne večeri očajni drvosječa i njegova žena odlučili su sutradan Ivicu i Maricu ostaviti u šumi. Uz malo sreće netko će ih pronaći i nahraniti, rekli su roditelji jedno drugome. No, Ivica nije mogao zaspati, pa je čuo njihov razgovor. Idućega dana, kada su mu roditelji dali malo kruha i odveli ga u šumu sa sestrom, on je na putu bacao mrvice. Nadao se da će tako slijediti mrvice i naći put do kuće. Kada su stigli u najgušći dio šume, roditelji su molili djecu da ih pričekaju dok oni prikupe drva. A kada je pao mrak, roditelji se još nisu bili vratili. Ivica je primio prestrašenu sestricu za ruku i rekao: idemo, pratit ćemo mrvice i otići kući. No, nisu našli ni jednu mrvicu na putu. Ptice su ih sve pojele. U mraku je bilo nemoguće pronaći pravi put, pa su napravili krevet od suhoga lišća pod drvom i iscrpljeni zaspali. Idućega dana Ivica i Marica nastavili su put, ali čak ni po danu nisu mogli pronaći put kući. Umjesto toga otkrili su malu šarenu kolibu. Kako lijepo! Pitam se, živi li ovdje neka dobra duša koja nam može pomoći, rekla je Marica. Čim su prišli kućici da pokucaju na vrata, otkrili su na svoje veliko iznenađenje da su vrata od čokolade, zidovi od medenjaka, krov od marcipana, a prozori od prozirnog šećera. Meljac! Ivica i Marica, koji već 2 dana nisu ništa jeli, nisu si mogli pomoći a da ne probaju komadićak ovdje i komadićak ondje, mrvicu pločice, griz prozora. Dok su uživali u tom neočekivanom obroku, otvorila su se vrata, izašla je ljubazna stara gospođa i rekla: tko to gricka kuću sad, koga mori takva glad, nije mišad nego djeca mala, uđite da tu gospa ne bi stala. Ivici i Marici nije trebalo 2 put reći. Prvo su jeli divne palačinke, a onda ih je odvela u čistu i meku postelju u kojoj su odmah zaspali. No, idućega dana gospođa je pokazala svoje pravo lice. Zapravo je bila opaka vještica koja je zatvorila Ivicu u kavez i naredila je Marici da radi najteže kućanske poslove. Djeca su bila zatočenici zle vještice, bez nade da će se ikada vratiti kući. Jednoga dana vještica je naredila Marici da zapali vatru u peći. Djevojčici je sinula hrabra zamisao pa odgovori: ne znam kako se to radi, možete li mi pokazati? Vještica se gunđajući dovukla do peći i nagnula nad nju. Istoga trena Marica ju je gurnula unutra i zatvorila vrata. Dok se stara vještica pekla u pećnici, Marica je odjurila osloboditi brata. Zatim su napunili džepove draguljima i piserijem koje je vještica imala po kući i pobjegli. Kada su stigli na obalu rijeke, labud im je pomogao da je prijeđu i stigli su kući. Njihovim je roditeljima bilo žao što su ih napustili. Dočekali su ih sa suzama, zagrljajima i poljupcima. Otad, zahvaljujući vještičijem blagu, obitelj više nikada nije bila gladna i živjeli su sretno zauvijek. Čiča miča, gotova je priča.